Nakon niza manifestacija koje je ugrozilo ili odgodilo loše vrijeme, održana je atraktivna utrka međunarodnog karaktera opatijskim ulicama i lungomarem. Ovo nam je u biti prvi put da smo isto i kao suport organizatoru, odnosno znači u postavljanju staze i u ostalim tehničkim stvarima koje su bile potrebne za organizaciju ove utrke. Zovem se Pero Cindrić iz Karlovca, sam došao tu sa naša četvorica je došla, Elvir, Kristijan i Branko. Gotovo sat vremena prije starta zagrijavali su se oni koji su pretendirali na najviše pozicije. A ovaj suprug je poželio sreću gošći iz Italije. Inače imamo u sklopu znači i javne vatrogasne postrojbe i DVD-a Opatija, imamo jedan nukleus sportaša koji sudjeluju na našim ovdje u Hrvatskoj utrkama i također na utrkama po Europi, u Italiji i slično. Znači današnja staza po kojoj smo trastirali je u biti za dvije skupine natjecatelja. Jedna je na 18.400 metara koja ide znači ovdje sa kupališta Slatina na Volosko, do Lovrana i nazad na kupalište Slatina. I ima ova kraća verzija za građanstvo koja ide na 6.000 metara, odnosno ide ovdje sa kupališta Slatina do Voloskog i nazad ovdje na cilj. Trčalo se do Voloskog, lungomarem do Luke, pa kroz park Anđolina, pored Kvarnera. Zaista prelijepa trasa, kako su naglasili mnogi učesnici. Trčalo se u nekoliko kategorija, a pobijedili su svi na čelu s Opatijom.